Što se tiče obiteljskog stabla, mi svi imamo svoju povijest. Mi svi smo došli iz različitih sredina, kulture i svega. I zaista neke stvari se poslože i mogu se dogoditi ovako kao što se dogode u nekim obiteljima, da se čini da je to uzrok nekog prokletstva ili da je to uzrok od mojih predaka. Jednu stvar nas vraćam na izvor krštenja našeg. Znači, po krštenju mi smo oslobođeni istočnog grijeha, mi smo postali djeca Božja. Po tom daru smo krštenja postali i slobodni. Mi smo slobodni ljudi. E sad, imam osjećaj da nekada unutar vjere mnogi ljudi pribjegavaju i lako prihvate tu teoriju. Ja danas što sam alkoholičar, to je zato što je moj djed, pradjed i ostali pili. Puno mi je lakše reći da moj život je sad to da ja ne preuzmam odgovornost, reći jer sam ja takav uvjetovan i mnogi ljudi se prepuste. Mnogi ljudi osjete nešto na drugom području, ja sam samo naveo sad ovo primjer, i onda puno mi je lakše reći idem uplatiti mise sve, a ja neću ništa mrdnuti prstom. Međutim, tu je jedna ključna riječ, odgovornost. Meni je Bog dao slobodu. Ja biram. Dao mi je Bog slobodu da biram između dobra i zla. Dao mi je Bog slobodu da ja mogu birati hoću biti alkoholičar ili neću. Naravno da ako sam ja imao obitelj strašnu, oca koji je tuko mamu, mene smo bježali van ili nešto, da ću ja imati fizičke ili traume ili posljedice. Mogu ih imati, to će ostati posljedice. Ali ne znači da sam ja uvjetovan da ja budem nasilnik i da tučem svoju ženu. Evo, to bi samo htio povući paralelu da budem vrlo jasan, znam da je ovo škakljivo pitanje koje stalno postavljaju. Dakle, ljudi, mi smo po krštenju slobodna djeca. Mi biramo izbor. Mi smo oni koji odlučujemo što ćemo biti bez obzira što su naši preci učinili. Po krštenju se sve briše. Zato nemojte padati u tu napast i vjerovati. Rekoh, možemo imati posljedice da se razumijemo za koje je dobro moliti. Nikad nije loše moliti za naše pretke, za ozdravljenje, u smislu za njihove duše. Ali ne u ovom kontekstu. Da ja ne činim ništa, da ovo što ja jesam danas prepisujem svojim predsima i da se ništa ne može napraviti. To je tako. Znači, mi lančano onda prenosimo zlo. Ako sam ja sad uvjetovan da budem ovo, znači da sam ja sad obiteljski čovjek, da ću se oženiti, znači moje dijete bi opet imalo posljedice. Pa dokle bi to došlo? Zašto od vas niko mene nazove i kaže da uplati mise zahvalnice 30 dana za blagoslov koji ste primili po svojim roditeljima? Ja to još nisam čuo. Nisam još čuo da je neko došao uplatiti mise zahvalnice za blagoslove koje je dobio po svojim precima. Kužiš me? Što hoću reći? Ako tako zlo koje svi vjeruju utječe tako da se prenosi, šta je onda s blagoslovom? Mi molimo za svoje pokojne, ali nemojte se tim opterećivati. Vi ste slobodna bića, vi ste po krštenju. Mi tu vrijeđamo krštenje. Sakrament glavni, kužiš? Slobodu. I onda znači, ja sam uvjetovan. Onda šta mi znači ova sloboda po vjeri? Ako sam ja uvjetovan svim tim što se izdogađalo po mojim predsima, pa ne daj Bože kad bi ja gledao šta je po mojim predsima, šta bi ja trebao biti onda danas. Ne bih htio povrijediti ove slušatelje koji o tome daju veliku važnost. Ponavljam ponovo, možemo imati posljedice od toga. Traume, strahove i ostale stvari koje mogu na neki način utjecati na naš duhovnost i odnos s Bogom. Ali nikako ne dajem tome važnost u tom kontekstu da sam doslovce uvjetovan da ja ništa ne mogu, i to bi mogli sad pričati cijelu noć o blagoslovu i prokletstvu. Jer ja mogu zadobiti blagoslov. Svaka duša može zadobiti blagoslov, i ako već osjećaš da u tvojoj obitelji nešto neštima, ti to sve možeš okrenuti u blagoslov. Jer i prokletstvo se može okrenuti u blagoslov.